Dobro jutro još jednom. Evo, kao što sam najavila i u našem prvom javljanju, danas govorimo o nekoliko aktualnih tema, a to je upravo ovaj problem pada nataliteta, što je sa cijepljenjem trudnica, ali i uopće kakav je tretman porodilja, pozitivnih COVID porodilja. Na ove sve teme razgovaram sa doktorom Igorom Hudićem, načelnikom klinike za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Doktore Hudiću, dobro vam jutro, hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme za jutro za sve. Nažalost, bilježimo pad nataliteta kao najmnogoljudniji kanton gdje smo do prije par godina brojali ovako svakog jutra nekako dvocifrene cifre novorođenih beba. Evo, nažalost, to je danas u prosjeku od 4 do 6 beba. Dobro jutro vama, dobro jutro gledateljima BH televizije. Hvala vam na mogućnosti da prezentiramo naše rezultate, da upoznamo zapravo pučanstvo sa aktuelnim temama. Jeste tako, potpuno se slažem s vama. Nažalost, u prošloj godini na našoj klinici je rođeno 3011 novorođenčadi i kada neko to gleda sa strane i kaže to je veliki broj. Međutim, nažalost, to je najmanji broj novorođenčadi koji je rođen na našoj klinici od kad mi pratimo statistiku. Znači, govorimo i o predratnom, ratnom i posleratnom periodu. Taj broj novorođene djece, odnosno broj porođaja je zapravo najbolji pokazatelj i nešto što oslikava tu lošu demografsku sliku u cijeloj državi, tako da je taj trend smanjenja broja novorođene djece, znači smanjenja broja porođaja od 5 negdje do 7% na godišnjem nivou se nažalost održava i nastavlja i kroz ove godine. Moram vas zato pitati, evo, u svakodnevnom ste kontaktu sa porodiljama, kaže jedna psihologinja da je zapravo novi život najveća sreća kod roditelja, ali da roditelji, nažalost, bježe od te sreće. Što vama, evo, kažu porodilje kada razgovarate li uopće na tu temu, da se zadržavaju na jednom ili dvoje djece? Pa svakako da razgovaramo sa našim pacijenticama, čak i one pacijentice koje dolaze na prekid trudnoće na našu kliniku, mi pokušavamo svaku da porazgovaram s njom, eventualno da promijenimo mišljenje i tu je taj ekonomski moment je zapravo najvažniji. Uvijek i u svemu ekonomski moment i nekako nesigurnost u državi koju tako doživljavaju ti parovi, mladi parovi koji treba da se odluče na potomstvo je nešto zapravo što je najčešći razlog zbog čega ili odgađaju rađanje ili ako su rodili onda znači ne proširuju tu porodicu u smislu povećanja broja djece. Evo, ovo što ste rekli je zapravo onda apel institucijama. Pa svakako, ja tu uvijek napominjem i da mi imamo jedan takav negativni loš i gotovo to je sad malo ova korona kriza malo to težište sklonila sa tih problema. Zapravo ja lično smatram da je najveći problem ove države, ali nažalost država okruženja nije to samo naš problem, je ta loša, ta demografska slika što se tiče mladih ljudi koji nam odlaze i to se naravno očituje. Mi smo tu možda je najbolji pokazatelj kroz naše porodilište koliko je to sve loše i kako to sve izgleda. Ja ako vam kažem da smo u prošloj godini imali manji broj novorođene djece nego u ratu, onda je to faktički najbolji pokazatelj tog jednog lošeg i po meni alarmantnog stanja. Evo, ovo što ste rekli je zapravo poziv institucijama da malo razmisle o svojim politikama, ali i naravno nama novinarima da i dalje istražujemo ovu temu kako evo ova pad nataliteta zapravo ne bi postao naša neka realna slika, nego evo kako bismo radili na tome. No moramo se vratiti na ovu epidemiološku situaciju. U Tuzlanskom kantonu se cijepe i trudnice. Kakav je put evo i na koji način? Pa svakako da je to nešto što je vrlo aktualno i što je predmet i stručnih i naučnih rasprava u svijetu. Mi vidimo sada da je to ide u jednom smjeru i zapravo te publikacije i preporuke nacionalnih udruženja idu u tom smjeru da se trebaju cijepiti trudnice, da se trebaju cijepiti i žene koje planiraju trudnoću. I ja zaista podržavam taj stav i ono što je po meni sada najrealnije u ovoj nekoj prvoj fazi dok ne dobijemo neke dobre kliničke studije iz zemalja gdje je procijepljenost velika što se tiče tih trudnoća jeste taj individualni pristup. Šta to znači? Zapravo znači da treba pacijenticama koje su u rizicima, koje su trudne, koje su u rizicima, koje imaju neka hronična oboljenja, oboljenja koja bi mogla, koja sama po sebi ugrožavaju zdravlje i ne daj Bože život, majke trebaju zapravo da prime, da se cijepe. Ono još što želim da naglasim jeste da je trudnoća takvo stanje gdje su virusne infekcije nevezano za COVID-19, virusne infekcije zbog tog imunog odgovora majke koji je takav kakav je u trudnoći, su podložnije za razvijanje težih kliničkih slika. Kod virusnih infekcija općenito, a to naravno važi i za COVID-19, i što je još jedan argument koji nam zapravo govori u prilog tome da treba trudnice da se cijepi. Evo ovdje preko puta nas zapravo se trudnice dolaze koje evo trebaju dočekati svoj novi život. Što kada dođe pozitivna trudnica na koronavirus, odnosno porodilja? Pa vidite, mi smo klinika u komunikaciji mojoj sa kolegama iz čitavoj Bosni i Hercegovini, iz kliničkih centara, koji su zapravo nama reference sa kojim se možemo porediti. Imamo ubjedljivo najveći broj porođenih COVID-19 pozitivnih pacijentica, oboljelih COVID-19 pacijentica. Taj se broj lagano bliži broju od nekih 100 trudnica, odnosno rodilja, i ja moram reći zapravo da smo za čitavo ovo vrijeme imali samo jednu rodilju koja je razvila tešku kliničku sliku i zbog čega je bila premještena u respiratorni centar, i poslije dugotrajnog liječenja, višesemesečnog liječenja, ta rodilja je otpuštena i otpuštena na kućno liječenje. Ono što želim da kažem da smo zapravo, kako se razvijala ova pandemija, tako smo i mi nekako sazrijevali, pratili smo i pratimo smjernice evropskih i pojedinih nacionalnih udruženja, međutim mi smo zapravo to sve nekako adaptirali i prilagodili onome kako mi možemo da odgovorimo na taj problem, i onda smo zapravo shvatili da je puno veći taj psihički segment od tog oboljenja na trudnice, zabrinute za svoje zdravlje, zabrinute su za zdravlje, govorimo o COVID-19 oboljenim pacijenticama, za svoje zdravlje, za zdravlje novorođenčeta, i onda kad smo ih izmještali, jer je takav bio u početku stav, izmještali smo ih na kliniku za zarazne bolesti, zapravo je to bilo, to dovoljilo do pogoršanja njihovog ne fizičkog, nego više psihičkog stanja. I onda smo se na stručnom kolegiju, naravno uz podršku menadžmenta kliničkog centra, dogovorili da mi zapravo otvorimo to COVID odjeljenje na klinici za ginekologiju i akušerstvo, gdje smo zapravo jedan odjel, jedno krilo ove zgrade i ove naše klinike prilagodili svemu tome, napravili smo građevinske radove i zapravo sve te trudnice, i ne samo trudnice i ginekološke pacijence, ovdje govorimo o trudnicama kao nekako najvulnerabilnijoj populaciji se tiče toga, potpuno zbrinjavamo ovdje na klinici, izuzev u slučaju, kao što rekao, vrlo malog broja trudnica koji trebaju respiratornu potporu i koji bivaju premještani, kažem, to je za ovih nekih 100-tinja pacijenca porođenih bila samo jedna, na sreću. Doktore, evo hvala vam na ovom živom javljanju ovdje sa klinike za ginekologiju i akušerstvo, i evo dovoljno ste apela uputili, poruka, i nadamo se evo da će ginekologija naša i dalje bilježiti samo ove pozitivne rezultate. Cijenjeni gledatelji, evo toliko s ovim javljanjem iz Tuzle. Ono što zapravo želim reći da klinika za ginekologiju i akušerstvo, odnosno majke koje dođu ovdje da se porode, a COVID pozitivne su, njihove bebe obično budu negativne, što je još jedno jako veliko ohrabrenje, brige liječnika da zapravo i majke i bebe odu svojim kućama potpuno zdrave. Toliko za ovo javljanje iz Tuzle. Vidimo se već u četvrtak kada će vas iz Tuzle pozdraviti moja draga kolegica Enisa Ali Balić.